U ovom videu prikazati ćemo vam rad sa administracijom u Neosalonu. Na početnom zaslonu Neosalon aplikacije na dnu ekrana imate funkcionalnost administracije. Odaberite ju, te vam se prikazuju sve dostupne rubrike u administraciji, kao što su organizacija, prodajne postavke, klijenti, zalihe, dobavljači, ukoliko imate uključeno vođenje zalihe normativa, zatim izvješća, postavke i ukoliko imate plus verziju Neosalona, prikazati će vam se i rubrika Salon. Možemo krenuti sa prikazom prve rubrike, a to je organizacija. U organizaciji imate podrubrike kao što su poduzeće, certifikat, poslovni prostori, naplatni uređaji te korisnici. Pa krenimo redom sa podrubrikom poduzeće. U ovoj podrubrici možete vidjeti sve podatke o vašem obrtu ili poduzeću, kao što su na primjer naziv, vlasnik, OIB, također adresu, e-mail, telefonski broj, da li ste u sustavu PDV-a, te područje kojim se bavite, da li ste obveznik fiskalizacije, te oznaka poslovne organizacije. Ukoliko je potrebno da nešto izmijenite, neko od tih podataka, nakon što to učinite, dovoljno je da odaberete opciju Spremi. Sljedeća rubrika je certifikat, gdje je učitan vaš fiskalizacijski certifikat. Zatim slijedi rubrika poslovni prostori. U rubrici poslovni prostori možemo vidjeti koje sve poslovne prostore imamo dodane, možemo uređivati postojeće poslovne prostore ili dodati novi poslovni prostor, ali naravno ili obrisati ukoliko je to potrebno. Ukoliko želimo nešto urediti, dovoljno je da odaberemo taj poslovni prostor, zatim odaberemo opciju Uredi i ovdje možemo vidjeti koji su podaci uneseni u ovaj poslovni prostor. I na primjer, ako je potrebno nešto izmijeniti, recimo da ćemo izmijeniti radno vrijeme, to učinimo, izmijenimo i odaberemo opciju Spremi. Sljedeća podrubrika su naplatni uređaji. Kao i kod poslovnog prostora, ovdje možemo vidjeti sve naplatne uređaje. Tako potrebno nešto promijeniti, možemo to učiniti tako da odaberemo određeni naplatni uređaj, kliknimo Uredi, zatim recimo promijenimo polog, te odaberemo opciju Spremi. Vratimo se na početni ekran administracije, te imamo zadnju stavku organizacije, to su korisnici, gdje možemo pregledati sve korisnike blagajne. Ovdje možemo dodavati nove, te brisati ili uređivati postojeće korisnike. Evo, možemo na primjer dodati jednog novog korisnika, a na način da odaberemo Dodaj. Pod prvo korisničko ime, odnosno oznaka, je korisničko ime s kojim će se on logirati u blagajnu. Inače, ko u administraciji cijeloj, pa tako i kod korisnika, pored svake rubrike imate malo slovo i klikom na to slovo prikaže vam se opis određene rubrike. Tako da vas to mala slova i očekuju tokom cijele administracije. Unijeti ćemo ime Marko, na primjer, znači rekli smo da je to oznaka, odnosno ime s kojim se on logira u aplikaciju. Unesti ćemo njegovo ime i prezime, zatim naziv za ispis, a to je onaj naziv koji će se ispisivati na računima koje izdaje Marko, zatim njegov OIB, broj telefona i e-mail nisu obavezna polja, te privremenu lozinku i na kraju možemo dati određene dozvole Marku ili ne moramo, a to su za dozvole za promjenu cijene, dozvola za promjenu popusta i dospijeća, te dozvola za prijem robe i uvid u zalihe i na kraju dozvola za prikaz izvještaja. Također možemo poslati njegovu lozinku na e-mail ukoliko smo ga unesli. Ajmo mu dozvoliti Marku promjenu cijene i dozvoliti prijem robe i uvid u zalihe. Nek ostane označeno da je aktivan jer smo ga upravo dodali i zatim ćemo stisnuti Spremi. Na ovaj način smo dodali novog korisnika. Vratimo se korak nazad. Zatim imamo prodajne postavke.
U prodajnim postavkama podgrupe su grupe usluga ili proizvoda, asortiman, načini plaćanja i PDV oslobođenja i posebno. Pa krenimo sa grupama. Ovdje imamo pregled svih grupa usluga i proizvodima koji će biti prikazani u blagajni prilikom izrade računa. Tu lako možemo mijenjati već postojeće grupe, brisati ili dodavati nove grupe. Pa recimo dodajemo novu. Na primjer dodajemo grupu proizvoda šamponi. Odaberemo opciju spremi. I dodali smo grupu šamponi. Zatim imamo asortiman. Asortiman prikazuje grupe proizvoda i usluga i ono što u njih spada. Recimo odaberemo jednu, to su znači ženske frizure i ovdje možemo vidjeti sve postojeće, možemo ih lako mijenjati ili dodavati i brisati. Za primjer možemo dodati prethodno uvedenu grupu šamponi, jedan proizvod. Odaberemo grupu šamponi, zatim dodaj i ovdje unesemo naziv artikla, recimo šampon od koprive. Unesli smo njegov naziv, zatim označena je grupa šamponi, označimo da se radi o proizvodu, stavimo da je cijena 30 kuna, nismo u sustavu PDV-a pa ćemo pustiti bez PDV-a, također nema povratne naknade, šifru proizvoda također, možemo odabrati boju kojom će se prikazivati artikal prilikom izrade računa i zatim kliknemo opciju spremi. Ukoliko želimo promijeniti cijenu nekog proizvoda i usluge, dovoljno da u asortimanu odaberemo taj proizvod ili uslugu, možemo ga urediti, organizirati u slučaju da ima više, možemo ih pomaknuti gore ili dole, te obrisati. Ajmo se sad prvo urediti. Mi želimo promijeniti cijenu, recimo da želimo staviti da on košta 40 kuna. Promijenili smo cijenu, idemo na dno i odaberemo spremi. Ukoliko želimo obrisati artikal, također kao i prije označimo ga i odaberemo opciju obriši. Zatim potvrdimo da želimo obrisati odabranu stavku. Sad smo obrisali šampon od koprive. Pod načini plaćanja možemo dodavati, brisati ili uređivati načini plaćanja. Dovoljno je da odaberemo opciju dodaj ukoliko želimo dodati i na taj način možemo dodati novi način plaćanja ili ako želimo urediti pojedini način plaćanja, dovoljno da ga označimo i da idemo na opciju uredi. U podrubrici PDV oslobođenja i posebno možemo dodati, odnosno upisati tekst PDV oslobođenja ili opis postupka oporezivanja koji će se ispisivati na računu ako se na njemu nalaze proizvodi ili usluge koji su oslobođeni PDV-a ili su s posebnim postupkom oporezivanja. Napominjemo da se ovaj tekst odnosi samo na proizvode ili usluge oslobođene PDV-a, a ukoliko je poduzeće ili obrt van sustava PDV-a, onda se klauzula za ispis na računu upisuje u dijelu podataka o organizaciji. Zatim imamo u glavnom izborniku administracije imamo rubriku klijenti. Ovdje imamo popis svih naših klijenata, te ih jednostavno možemo dodavati, brisati ili uređivati. Pa možemo na jednom primjeru dodati novog klijenta na način da odaberemo opciju dodaj. Zatim unesemo njegov naziv, na primjer Ivan. Ako imamo njegov telefonski broj, možemo ga unesti ovdje. Ako imamo neku posebnu napomenu, također možemo ovdje unesti. I ne samo to, imamo dodatak prikaži više, gdje možemo unijeti dodatne podatke o našem kupcu kao njegov OIB, neku kontakt osobu, upisati njegov rođendan, email adresu, popust ako nam je stalni kupac i želimo da on uvijek ima na primjer popust od 10%, tu ćemo unesti, daljnje odgode plaćanja, te da li da se šalju poruke ili ne u slučaju da imate plus verziju Neosalona. I zatim ćemo odabrati opciju spremi. Idemo korak nazad u glavnu rubriku administracije, te imamo dobavljače, a ova opcija se koristi samo ukoliko vodimo zalihe. Ako uđemo u dobavljače, možemo ih dodati novog, možemo obrisati postojeće ili nešto izmijeniti kod postojećih. Recimo da idemo dodati novog, idemo na opciju dodaj, unesemo naziv, recimo ime, unesemo OIB, te ako imamo nekakve dodatne podatke možemo i to, ako ne, odaberemo opciju spremi. I naš dobavljač novi je dodan. Vratimo se korak nazad, te imamo rubriku izvješća, gdje možemo vidjeti cijeli niz raznih
izvještaja. Recimo da idemo u utržak za zaključak, recimo da se radi o svim korisnicima, o naplatnom uređaju broj 7, te odaberemo prikaži. Ovdje možemo vidjeti taj izvještaj, možemo preuzeti PDF ili poslati putem e-maila. Zatim imamo rubriku postavke. U rubrici postavke imamo podrubrike računovodstvo, preuzimanja, zalihe i normative, zaključak te račun. U rubrici računovodstvo možete dodati e-mail adresu na koju će se automatski slati mjesečni izvještaj, te možete također odabrati koji od tih izvještaja da se šalju. Znači dovoljno se unese e-mail adresa, da se odaberu izvještaji i onda se odaberi opcija spremi. Također može se ručno poslati podatke za određeno razdoblje, tako da se ide na odabere se određeno razdoblje, te koji da se izvještaj pošalju, unese se e-mail adresa i stisne se OK. Također postoji mogućnost da se automatski šalju svi zaključci na određenu e-mail adresu. Na isti način unese se e-mail adresa računovodstva, označi se da li da ide utržak za zaključak ili tablična datoteka s podacima, te se odabere opcija spremi. Također i ovdje postoji mogućnost da se ručno pošalju određene izvještaje za određeno razdoblje. Nakon toga imamo podrubriku preuzimanja. U ovoj rubrici možete preuzeti ili poslati na mail razne podatke po mjesecu, zatim podatke po zaključku. Možete također preuzeti ili poslati na e-mail knjigu prometa, odnosno KPR obrazac, zatim interni akt, te blagajnički maksimum. U rubrici zalihe i normativi možete aktivirati, ukoliko još niste, a želite voditi zalihe i normative, ili deaktivirati, ako ste ih već prethodno aktivirali, a više ne želite voditi ih. Te zadnja podstavka grupe postavke je račun. U ovoj rubrici možete upisivati postavke i podatke koje će se primjenjivati kod izrade ispisa računa. A to su, na primjer, stil sučelja za prikaz proizvoda ili usluga, može biti popis, a može biti i pločice. Zatim opcija brzog izdavanja računa, to znači da nakon izrade računa automatski se pokreće mogućnost izrade novog računa bez da se vraća u početni zaslon aplikacije. Zatim odabira korisnika koji izrađuje račun, zatim ispis i izrada transakcijskog računa, tu možete dodati dan odgode plaćanja i podatke o organizaciji za ispis. Zatim možete dodati dodani tekst koji će se ispisivati na svakom računu. I na kraju možete dodati određene postavke izrade ponude. Ukoliko imate plus paket Neosalona, imati ćete i rubriku Salon. U toj rubrici imate dodatne podrubrike kao što su postavke, poruke, djelatnici i radno vrijeme. Kod postavki ovdje možete dozvoliti da li da se termini preklapaju, i također možete omogućiti opciju ponovnog zakazivanja termina. Ukoliko napravite neku izmjenu, dovoljno je da odaberete opciju spremi. Zatim imate podrubriku poruke, a ovdje se nalaze sve postavke vezane uz slanje SMS podsjetnika za rezervacije ili SMS čestitki za rođendan. Ovdje unesete telefon kontakt, ovdje unesete također potpis na poruci. Ovo je poruka podsjetnika, pregled kako izgleda, možete uključiti podsjetnik kod zakazivanja termina sa da i ne, a u ovoj donjoj rubrici možete vidjeti rođendansku poruku koja će se slati vašim klijentima na datum njihovog rođendana. Ukoliko napravite neku izmjenu, odaberite opciju spremi. U rubrici djelatnici možemo vidjeti prethodno dodane djelatnike koji se prikazuju u rasporedu naručivanja. Možemo dodati jednu, za primjer, odaberemo dodaj, odaberemo ime, recimo Ana, i zatim kliknemo spremi. Ukoliko želimo brisati nekoga, dovoljno da označimo, da idemo briši, ili ako želimo urediti, idemo na uredi. I na kraju imamo rubriku radno vrijeme. Imamo rubriku radno vrijeme gdje se nalaze postavke radnog vremena salona koje služe prikazu na kalendaru termina.